kolegice i kolege, dragi prijatelji i predstavnici medija. Prije godinu dana preuzeo sam ulogu predsjednika Zagrebačke gradske organizacije, organizacije u čijem radu i životu sudjelujem od kad sam kao srednjoškolac došao na Iblerov trg kod Dragovana ispunio pristupnicu. Bio sam razočaran stanjem u kojem se nalazi i naš grad i naša zemlja i besperspektivnošću s kojom se suočavala i moja obitelj, obitelj mojih prijatelja, moji prijatelji, meni dragi ljudi. Tada sam vjerovao, a vjerujem i danas, da je SDP jedina politička snaga koja može donijeti politike koje mogu sačuvati dostojanstvo čovjeka. I ne samo to, jedina snaga koja može uspješno voditi i ovaj grad i zemlju, ali na pošten, pravedan i najvažnije, uspješan način. Danas se stanje ovako. Iako smo većini u gradskoj skupštini, imamo probleme u odnosu na gradonačelnika i gradsku administraciju. Naslijedili smo dugove u Zagrebačkom holdingu. Hrvatska je u teškoj situaciji, ni mi, kao gospodarsko, kulturno, kako god hoćete, administrativno središte, nismo imuni od toga. Nigdje, ni ovdje u Zagrebu, ni u Lici, ni u Istri, jer živimo u Hrvatskoj visoko centraliziranoj zemlji u kojem, ako stvari nešto imaju na državnoj razini, nešto imaju nigdje. Posljedice financijske krize su teške, to ne treba skrivati. U stranci smo prošli teške trenutke, ali danas ovdje osjećam ponovo ono jedinstvo i silnu želju da napravimo bolje za ovaj grad i za ovu zemlju. Zato smo u proteklih godinu dana započeli promjene koje će nam omogućiti da kao pobjednici izađemo sa lokalnih izbora, da pripremimo kvalitetno naše politike, da povedemo smjer grad Zagreb u smjeru razvoja, u smjeru totalne reforme. Mi u SDP-u, mi u Zagrebu planiramo promjene. Ne riječima, ne kozmetičke, ne morali bi, trebali bi, već istinske i suštinske. Prvo moramo promijeniti sustav u kojem se diskrecijski i arbitrarno odlučuje. Takav sustav je štetan. Na primjeru Zagreba to znači da gradska administracija koju treba primjereno reducirati bez obzira da li je riječ o procesu dobivanja građevinske dozvole ili o upisu djeteta u vrtić, taj proces mora biti krajnje pojednostavljen, transparentan i najvažnije, jednak za sve. Taj proces počinje nakon sljedećih lokalnih izbora. A najvažniji dio tog plana je da zajedno sa SDP-ovom vladom mijenjamo zakone koje će biti u službi razvoja i zato je naš glavni i strateški cilj pobjeda SDP-a na parlamentarnim izborima. I zato SDP, i zato smo ovdje. Nakon izbora počinje vrijeme promjena. A kakva je danas situacija u Zagrebu? Zagreb je pola Hrvatske u nekim pokazateljima. Gospodarski, administrativni, kulturni centar, ali moramo biti svjesni i ovih strana. Uvoz je tri puta veći od izvoza. Trgovinski deficit nam je blizu 9 milijardi. Od početka krize izgubljeno je 16.000 radnih mjesta. Industrija je na trećini one vrijednosti koje je bila 90. godina. Proizvodnja pada. Trgovina je danas oslonac našeg gospodarstva. A tamo su najmanje plaće. Iz tih plaća se uplaćuje u gradski budžet. 20% ljudi sa višom školom ili fakultetom je na burzi. I nema pravih novih razvojnih investicija. To je istina. I trebali bismo peterostruko veći godišnji rast i dva mandata sa tim rastom da sve popravimo, da sve vratimo, da sve rekonstruiramo i da sve obnovimo. Suočimo se, to je nemoguće.
a želimo biti najbolji regionalni centar, predvodnici u nečemu u Europskoj uniji, u visokim tehnologijama, u znanosti, u kulturi, u turizmu. Želimo silne milijarde iz europskih fondova bez povrata, želimo dobivati ekološku energiju. Moramo se suočiti s realnošću. Bit ću grub, ali to se nikada neće dogoditi. To je isto. Ali ipak nešto možemo učiniti. I učinit ćemo. I ne malo. Prvo, taj nerealan pogled ćemo odmah promijeniti i pobrinuti se sami za sebe. Moramo biti svjesni da smo sutra kad uđemo u Europsku uniju prosječnosti veličine našeg grada. Moramo biti svjesni da je Hrvatska u teškoj krizi. Moramo biti svjesni da nas čekaju godine malog i neznatog gospodarskog rasta dok ne dođemo i ne stasemo na pravi put. Moramo biti svjesni da nećemo uspjeti napraviti megalomanske projekte i moramo biti svjesni da ne smijemo davati lažna obećanja. Na temelju strategije s kojom vas je upoznao profesor Rajko Ostojić, okupili smo tim i želimo definirati rokove i prioritete, ali sustavno i metodično. Svaka odluka, jer nemamo drugog izbora, mora biti dio šire slike. Šire razvojne slike koncepta grada Zagreba koji nije sam za sebe. I ono što je najvažnije, o svakoj odluci se ne smije više odlučivati po diskrecijskom, protekcijskom ili paušalnom modelu. To vrijeme je iza nas. Da nabrajam sve detalje i strategije, što planiramo, mislimo učiniti, ovo bi trajalo satima. Pokušat ću samo kroz nekoliko stvari za koje držim da su osobito važne približiti ono što možemo napraviti. Ono što je sasvim sigurno, da ćemo imati četiri najvažnija ureda u gradu Zagrebu, a to je, jedan od njih je Ured za europske integracije, drugi je za obrazovanje i kulturu, treći je zdravstvo i socijalno i najvažniji Ured za gospodarstvo. Krenimo od procesa djece i mladih, procesa obrazovanja i razvoja. Možda zvuči trivialno, ali djeca jesu naša budućnost. I nije svejedno kako se školuju, u koje škole idu, na koje fakultete, jer sutra će oni zarađivati plaću, punit će državni proračun, punit će gradski proračun i brinut će se i skrbiti za naše mirovine. Cilj. Ne može, kad su djeca u pitanju, postojati nikakvo financijsko opravdanje. Odgojno obrazovni proces je nužnost. Da li ćemo ga učiniti radno intenzivno, kao u Velikoj Britaniji? Razradit ćemo modele prihvatljive roditeljske participacije, ali ono što je najbitnije, svako dijete mora moći upisati dostupno vrtić. Osnovne škole. Ne možemo raditi u tri smjene. To je prioritet. Pet škola u gradu Zagrebu nema sportsku dvoranu. Ako bi morao birati između neokićenog Zagreba i nadogradnje škole i sportske dvorane, izabrao bi nadogradnju škola i sportske dvorane. Pa mali sam se natjecao u matematici i fizici. I bio sam darovito dijete, kažu, moj uspjeh je ovisio o samostalnom radu, prije svega, i o, ja bih rekao, nenormalnom entuzijazmu mog mentora, profesora Branka Lenca. Ali to ne smije biti iznimka. To mora postati pravilo. Taj rad, taj profesorski angažman, tako malo košta. Riječ je o tisućama kuna. To mora postati prioritet. Jer inače ćemo prihvatiti model uprosječenja. A model uprosječenja je model stagnacije. Strukovne škole, ako ovako nastave, uskoro neće moći obrazovati nikog za tržište rada. Te stvari ovise o nacionalnoj razini, no ono što je izuzetno važno, da kažemo da reforma takvih škola treba.
Na fakultete ne možemo utjecati, ali s njima možemo i moramo surađivati. U Zagrebu smo nekad proizvodili najbolju svjetsku tehnologiju. Nešto je od te tehnologije ostalo. Končar, Tesla. I zato nam je presušna potreba institucija, centar za visoko školstvo, gdje ćemo uključiti one najbolje koji su u tom procesu proizvodnje se dokazali. Uključiti se učilište kao znanstvenu instituciju i uključiti grad koji će u svakom obliku davati potporu novom tehnologijskom razvoju grada Zagreba. Pazite, u Njemačkoj postoji Ministarstvo gospodarstva i tehnologije. Tako se zove. Njemci to znaju. A Hrvatska ima najveći porezni klin na najpotentniji sloj. Tamo odlazi najveći porez. Moramo tim ljudima da dišu. Jer to je jedini način da postanemo konkurentni. Osigurat ćemo, i to je naša zadaća, horizontalne potpore, predviđene Europskom unijom, za inovativnost, kreacije i razvoj. 90% poduzeća u IT-u u Njemačkoj su male firme do 10 ljudi. Ali one dođu sa idejom, odmah dobiju prostor, odmah dobiju start-up. Pa zar to ne možemo napraviti ovdje? Poduzetnički centar, poduzetnički inkubator, tehnološki park, centar izvrsnosti, poduzetnička zona. To je normalan put rasta poduzetnika i tehnološkog napretka. U nekoliko mjeseci je to moguće napraviti na prostoru zagrebačkog Velesajma. Model koji smo se danas služili nije bio dobar. I zato smo i svjesni ograničenja. Zagrepčani se još dugo neće voziti tunelom kroz Medvednicu. Cijena i izgubljena vrijednost bile bi prevelike. Zagrepčani će dobiti drugačiji model. Model prema konkurentnosti, model prema otvaranju novih radnih mjesta, taj tunel možemo izgraditi. Urbanizam mora biti podređen novom cilju, maksimumu javnog interesa, prioriteti i kriteriji. Nećemo biti taoci posljedica investicija, nego moramo znati i planirati naš razvoj. Vrtiće, javne prostore, a prije svega duboko podređen otvaranju novih radnih mjesta. Nema razvoja bez našeg okruženja, bez Zagrebačke županije. To je jedinstven prostor. Mjesta koja se nalaze na našem obodu, već su sastavni dio grada. Ne možemo imati suprotstavljene ciljeve. Jedina šansa je dogovor i zajednička vizija. Nema vizije Zagreba bez Zagrebačke županije, nema Zagrebačke županije bez Zagreba. I tako dalje, i tako dalje. Da bismo postigli ovakve krupne promjene, moramo biti u potpunosti fokusirani i raditi predano na ciljevima i strategije koje je iznio, ali samo jednim, ja bih rekao, blic prolaskom kolega Ostojić. Ali moramo biti svjesni da nitko umjesto nas neće obaviti taj posao. Jer ne znaju i ne mogu. Mi znamo i mi možemo. Na nama je da obavimo taj posao. Ali u tom poslu ne smijemo ostati usamljeni. Na tom poslu od kojeg danas krećemo, na poslu promjene, možemo uključiti sve naše druge prijatelje, sve naše poznanike, sve one koji misle da se u ovom društvu i ovom gradu ništa ne može promijeniti. Poručujem im, to nije istina. Promjena je počela upravo sad. Čvrsto sam uvjeren da smo baš mi u ovoj dvorani. Ona pozitivna pokretačka snaga društva. Svjerujem da svatko od vas i svi ostali naši članovi ćete dati svoj maksimum u ovom vremenu totalne promjene. Racionalni smo ljudi, imamo samo dva puta. Ili po starom, pa propast, ili opća promjena, pa uspjeh. Pozivam vas na promjene. Promjene koje u Zagrebu potičemo mi, gradska organizacija SDP-a. Go SDP! Idemo prema promjenama! Idemo SDP!